Predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović posjetila je operativno vatrogasno zapovjedništvo u Divuljama pokraj Trogira. Centar je to za koordinaciju, vođenje i gašenje požara na priobalju. Glavni vatrogasni zapovjednik Slavko Tucaković izvijestio je predsjednicu o protekloj protupožarnoj sezoni. Ove apokaliptične snimke iz okolice Splita nikada se više neće ponoviti. Pouke smo izvukli. Iz te sezone je puno toga izvučeno i u komunikaciji, i u razmjeni informacija, i u pristupu, ali i uvođenju novih tehnologija u sustav vatrogastva. Prošla je protupožarna sezona bila najgora u povijesti. Na ovu smo ponosni. Požara je čak 67% manje nego lani. Pomogli su dakako i dobri vremenski uvjeti, ali i bolja organizacija ljudi i opreme. Sve službe i sustava domovinske sigurnosti, istaknuto je u Divuljama, izvrsno su surađivale. Posebno vam čestitam i zahvaljujem što nije bilo ni jedne ljudske žrtve. To je iznimno bitno i mislim da to Hrvatsku doista razlikuje od nekih drugih država na jugoistoku ili na jugu Europe koje su recimo gospodarski puno snažnije od nas. Metoda združenog zapovjedanja u Divuljama novost je u sustavu civilne zaštite. Ekipe su već uigrane, a sva potencijalno ugrožena područja pokrivena su vatrogasnim kamerama. Gdje ih nema, uskače sa svojom tehnologijom vojska. Mi smo ih pokrivali sa Skylarkom sustavima besposadnim letjelicama, gdje smo prenosili i sliku ovdje i u operativno vatrogasno zapovjedništvo, gdje smo mogli zaista pratiti i one dijelove teritorija Republike Hrvatske koji nisu pokriveni kamerama. Uvijek može i bolje. Ministarstvo obrane dogodine pokreće sustav Orbiter 3. Takva letjelica bez pilota je, kažu, i bez mane. Može 7 sati ostati u zraku i može pokriti prostor od 150 km. To je značajno napredak u odnosu što smo imali do sad. No pokretač svega su ljudi. Kada 30. rujna protupožarna sezona završi, kreću edukacija i vježbe za 66 javnih postrojbi i za 1800 DVD-ova.